budući da vlada već veliki interes kroz naše društvene mreže i u komunikaciji sa istima. Smatramo da je bilo potrebno organizirati jednu ovakvu konferenciju kako bi sve naše drage prijatelje upoznali sa načinima i komunikacijskim kanalima kako mogu i oni osobno nabaviti ovu opremu, pogotovo tu mislim na navijače, znači naše dresove i ne samo dresove nego sve artikle koje ćemo osigurati sa tvrtkom Jako. U posljednje tri godine Marsonija ima istog dobavljača sportske opreme koji zajedno s Brođanima ulazi u svoju četvrtu godinu suradnje koja će biti puno intenzivnija i izraženija. Plasman kluba u jedinstvenu drugu ligu koja je treći rang natjecanja pridonio je tome da klub na službenoj konferenciji za novinare predstavi svog tehničkog sponzora. Evo, nakon tri godine došla je četvrta godina red. Marsonija je napravila jedan veliki iskorak ulaskom u drugu nogometnu ligu. Zahvaljujući predsjedniku Galoviću i ljudima i njegovim suradnicima, mi smo odlučili i osjetili da smo i mi tu da trebamo dati jedan svoj obol. Evo, odlučili smo sponzorirati Marsoniju kroz jedan malo organiziraniji, malo bolji, malo veći nivo. Tu su ove dvije garniture dresova koje smo pripremili ove godine. A za sve ovo se potrudila tvrtka Jako, znači u posljednjih pola godine smo razgovarali o ovim modelima, o dizajnu i o samom izgledu za predstojeću godinu. Imamo jako dobru suradnju i to je sigurno kvalitetan razlog da se ista nastavi i tijekom predstojeće 22. i 23. godine kada je klub zakoračio još jednu višu razinu natjecanja i samim tim naša odgovornost postaje još veća i želimo ovu suradnju učvrstiti, podići na još jednu višu razinu i nadam se da u tom smjeru i cilju sigurno neće nedostati dobrih razloga. Marsonija će ponovno imati svoje tradicionalne dresove u prugasto-bijelo-crnoj kombinaciji koji su za domaće utakmice. Novost je gostujući dres plave boje sa zlatnim detaljima. Njih su na konferenciji za novinare nosili kapetan kadeta Marin Petrović i njegov zamjenik David Katić. Što se tiče dresa, napravili su unikatni dresovi koji će biti isporučeni Marsonijeve godine koje trenutno nema niko u Hrvatskoj. Što se tiče jako kluba koje jako oblači, a tu su i Slaven Belupović, Cibalija, i Posušje, i Solin, Croatia, Zmijavci, sve veliki hrvatski klubovi koje mi pratimo, koji su nam već dugo godina partneri, Stuttgart i da ne pričamo, Njemačka, Austrija i ostali zemlje partneri Jaka. Za Marsoniju još nije završio ovoljetni prilazni rok, te je moguće dovođenje igrača na poziciji sredine terena ukoliko se za to ukaže prilika. Jednostavno, ako se ukaže možda pozicija još jednog veznog, u razgovorima smo, ta pozicija možda ostala upitna, iako moram reći da i sada od igrača kojih imamo, ja apsolutno ne sumnjam u njihovu kvalitetu, jer držim i dalje da klub uz jednu nadogradnju svakako mora raditi na promociji domaćih igrača, jednako tako da domaćim igračima prigodu, a vrijeme je pred nama da se oni dokažu, da ispune ta nekakva ukazana povjerenja. Novi dresovi Marsonije za novu sezonu, domaći bijelo-crni i gostujući plavi, bit će dostupni svim navijačima i za 15. kolovoza kada će klub na svojim stranicama objaviti sve detalje. Ja bih se također zahvalio predsjedniku Dubravku na sve ove godine na povjerenju i ostalome. Pozivam sve navijače Marsonije, Jako će organizirati prvo kolo i neke poklone za sve navijače, tako da bit će i službeni dresi i majice razno razne sa simbolima naše Marsonije. Pozivam stvarno sve ljude da dođu da podrže našu Marsoniju, ali ako se nećemo svi družiti i pomoći našoj Marsoniji, teško da može predsjednik to sam izgurati. Na kraju bi se svakako još jednom zahvalio tvrtki Jako na suradnji. Znači, ovo je jedan model i način kako želimo prezentirati i promovirati naše partnere, naše suradnike, tvrtke i osobe koje žele pomoći Marsoniji. Jednako tako ovaj smjer i način komuniciranja prema javnosti ćemo nastaviti. Uskoro ćemo objaviti još neke ugovore koje smo postigli za predstojeću godinu. Sve skupa me to veseli i jamčim da su pred nama daleko kvalitetni dani za Marsoniju. Do sada su nogometaši Marsonije odigrali 5 prijateljsko-pripremnih utakmica, dok iza sebe imaju nastupe na memorijalnim turnirima u Ruščici i Donjim Andrijevcima. U svojoj 6. provjeri bijelo-crni ove subote 6. kolovoza gostuju u Odžaku, dok su sutradan u nedjelju u Jarugama kod Sloge, protiv koje će igrati kombinirana postava.